nije li to ono što kaže u Matej 8:12-14 gdje pokazuje nama kako bi trebali postati kao on i onda ići za jednom izgubljenom ovcom dok je ne nađemo i ostaviti njih 99 i zaključuje riječima tako isto nije volja vašeg Oca Nebeskog da propadne ni jedan od ove najmanjih najmanje braće. Sad vi meni recite da vas ja naučim misli po duhu istine koji iznutra u meni djeluje i baca jasno svjetlo na ovaj problem. Recite vi meni, je li očeva priroda koja je ljubav istoznačna s njegovom voljom? Sasvim izvjesno. Jer on koji je ljubav može htjeti samo nešto što je dobro. S obzirom na to da on hoće da se sve spase, ne bi li to bio neuspjeh za njegovu ljubav da se svi ne spase? Ne bi li to pokazivalo da on nema dovoljno mudrosti da izvede na ume svoje ljubavi do kraja? To je da ga je Satana namudrio. Nije li vam to malo bedasto? Ne vidi li on dalje od Satane? Ne zove li se svevid? Ne bi li on ako sve vidi i ako je on po prirodi, božanskoj prirodi, vidio sve prije nego se dogodilo, ne bi li on bio tiranin kad bi rekao amen na vječnu muku bar jednog djeteta, a kamoli tolikog broja? Sasvim izvjesno. Ne bi li on bio nesvemogući Bog kad ne bi mogao ostvariti nauk svoje ljubave da spasi svu svoju djecu, što je očito njegova volja? Jer sam je rekao, tako nije volja vašeg Oca Nebeskog da propadne jedan od vaše braće. Nije li tako? Isto tako kaže u 2. Petrovoj 3.9 i u 1. Timoteju 2.4 da on želi da se svi ljudi spase i dođu do spoznanja istine. Znači on želi. Ne bi li on ostao vječno nesretan da mu se želja vječno ne ispuni? Je li to vama moguće? Ne niječe li to njegovo savršenstvo ljubavi, mudrosti i sile? Nije li to onda sotonski upliv? Sad znači on koji je čista ljubav ima savršenu mudrost koja izvire iz ljubavi i neograničenu silu izvedbe svog nauma koji je samo dobro i on je vidio znači da će oni završiti u paklo i on je rekao nek vječno ostanu u paklo bez da je smislio način da ih izvuče tamo. Pa to, ovo vam je duhovni vrtić, ovo ne moraš imati uopće puno pamete, ali ako imaš svoju pamet, a ne njegovu pamet, ovo ne možeš pokopčati. Znači, on nije mogao stvoriti nešto kao život za smrt, prijatelji, dragi. Je li razumijete što vam hoću reći?